Poštovani gledatelji, za 7. prosinca vi gledate sljedeće Kroinfo vijesti. Posebna radna skupina za pripremu teksta nacrta zakona o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina održala je prvi radni sastanak u četvrtak 3. prosinca, objavilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Ovom su prilikom predstavljeni rokovi i okvir u kom bi se trebale kretati izmjene i dopune zakona. Dogovoreno je kako će eksperti uraditi polazne osnove koje će blagovremeno biti dostavljene članovima radne skupine i koje će predstavljati okvir za početak rada. Radnom skupinom predsjedava državni tajnik Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Ivan Bošnjak. Rok za usvajanje zakona o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina utvrđen akcionim planom za ostvarivanje prava nacionalnih manjina je drugi kvartal 2016. godine. Sljedeći sastanak radne skupine bit će održan u Šapcu u drugoj polovici prosinca, do kada će biti sačinjene polazne osnove, odnosno prva radna verzija zakona. Subotičku gimnaziju u četvrtak su posjetili ravnatelji zagrebačkih srednjih škola i darivali joj na stotine stručnih udžbenika i literaturu. Izaslanstvo je predvodio ravnatelj prirodnoslovne škole Vladimir Prelog i predsjednik udruge srednjoškolskih ravnatelja Zlatko Stić. Podnijeli smo jedan zahtjev Ministarstvu znanosti i obrazovanja športa u Hrvatskoj kao projekt suradnje između dvije škola. Projekt nam je odobren u sustavu financiranja razmjene učenika. Mislim da ovo je jedan značajan korak koji će i škole sada druge krenuti iz Hrvatske da surađuju s ovim školama u Vojvodini i ne samo u Subotici i Tavankutu, nego i okolo u Somboru. Čuli smo da ima dosta programa sa izbornom nastavom u hrvatskom jeziku i vjerujem ćemo to pokrenuti nakon ovog događaja danas. Nastava na hrvatskom jeziku u Subotičkoj gimnaziji odvija se od 2016. Ravnatelj Slobodan Čamprag kaže da je to ustanovi omogućilo uspostavu suradnje s više škola u Hrvatskoj. Koristi u svakom slučaju, svaka razmjena iskustva je korisna. Mi smo imali saradnju sa drugom jezičnom gimnazijom iz Osijeka i evo sad smo uspostavili saradnju sa ovom gimnazijom i to je jedna saradnja koja se nadovezuje i na one pređašnje što imamo sa Valjevskom gimnazijom, sa gimnazijom iz Temišvara i sa gimnazijama iz susjedne Mađarske. Dio nastave učenicima hrvatskih odjela u gimnaziji drže profesori iz Hrvatske. I oni su se, kako saznajemo od profesorice hrvatskog jezika i književnosti Ive Babić, aktivno uključili u uspostavu suradnje među školama. To pokazivanje brige, jel? I da ne pričamo o tome što oni nama danas donose vrlo, vrlo značajnu literaturu na hrvatskom jeziku, koja je preko potrebna da bi uopće mogli funkcionirati, da bi nastava mogla funkcionirati. Znači. Dio pomoći u knjigama dao je i grad Zagreb, koji godinama značajnim sredstvima podupire projekte hrvatske manjine u Vojvodini. U petak je u prostorijama Gradskog muzeja održana dječja radionica izrade figurica za Božićnjak. Ova radionica već postaje tradicionalna i postoji veliko interesovanje kako naučiti izvornu tehniku izrade figurica od tijesta. Radionicu su organizirali etnološki odjel Blaško Rajić i Katoličko društvo za kulturu, povijest i duhovnost Ivan Antunović. 19. izložbu Božićnjaka, koju organiziraju istoimene udruge, održat će se u srijedu 9. prosinca 2015. godine u 9 sati u predvorju Gradske kuće. Izložba je otvorena do 16. prosinca svakim radnim danom od 10 do 19 sati. Jučer je u vjeronaučnoj dvorani Župnog doma u Sonti predstavljena knjiga Recept autora velečasnog Lazara Novakovića. Ovu vrijednu knjigu u nakladi Katoličkog društva za kulturu, povijest i duhovnost Ivan Antunović Sončanima su predstavili Katarina Čeliković i autor Novaković. Velečasni Novaković s puno duha i dobre volje pozdravio je svoje Sončane i toplim riječima vrlo slikovito govorio o mnogim ljudima i događajima koji su mu ostali u sjećanjima na skoro 2 godine službovanja u Sonti. U razgovor se uključila većina nazočnih, a skoro svi su kućama otišli s primjercima knjige potpisanim od autora. Gledatelji i Ueko televizije, bilo je ovo sve za danas u Kroinfo vijestima. Do idućeg susreta.